Znači kao i prije, osobama sa invaliditetom je besplatan parking, te oni samo trebaju doći i produžiti tu parkirnu kartu. S obzirom da službe sada fizički ne rade i da smo već prije u medijima govorili kako nema kontrole, molimo samo da tu poruku zanemare do daljnjih odluka koje će se donijeti u skoro vrijeme od strane gradskog vijeća. Znači nama jednostavno u sistemu ostalo dio poruka, smo uspjeli skinuti, neke poruke nisu, tako da one idu redovnim putem i molimo samo da se zanemare do daljnjega.